Dobar dan, dobri ljudi. Evo, danas ćemo pričati malo o harpu i o harp antenama. E sad, neki znaju šta je projekt harp ili ti High Frequency Active Auroral Research Program. Pa on je službeno predstavljen kao civilni znanstveni projekat čiji je cilj pomoć umjetnih promjena temperature u ionosferi, to vam je na visini od nekih 36 km, istražiti njezine karakteristike. Javna je tajna, ili u stvari nije ni tajna, da je riječ o vojnom projektu Sjedinjenih Američkih Država i da je najveća polja antena da se nalaze na Aljasci. To možemo vidjeti, imaju emisije na nacionalnoj geografiji, na kanalu, može se sve to vidjeti, to uopće nije neka tajna. Tajna je samo jel se to koristi i kako se koristi i u koliko mjeri je to sve rasprostranjeno trenutno po svijetu. Već sam naveo u nekim drugim videima da imamo antene harpa u Norveškoj, dosta, dosta ih ima, da su napravljene poviše Sarajeva isto prije nekih 10-15 godina, a sad znamo da ih imamo i u Hrvatskoj, znači to je u Brajevu, tu u okolici Karlovca, i osigurani su od hrvatske vojske i niko im ne može pristupiti, što je jako zabrinjavajuće. Znači, jako je zabrinjavajuće i ako znamo da je harp, ovako banalno objašnjenje, je mamutski grijač sposoban da u ionosferi napravi velike promjene. Znači, u mogućnosti je ne da samo stvara malene rupe, već da zasjeca atmosferski sloj koji nas čuva od pogubnih zračenja. Znači, kako funkcionira harp, znači možemo to naći na internetu, kažem, nije uopće tajna. Imamo uređaj snage 1,7 GW koji putem tog složenog antenskog sustava može emitirati zrake u ionosferu. Znači, one idu na visinu od nekih 30-36 tisuća kilometara. I sad, ako gori, imamo satelit gdje te zrake udaraju, recimo, koji služi kao reflektor ili kao ogledalo. I te zrake će se vratiti u zemlju, koordinate koje mi damo, stostrukom jačinom. Znači, moje mišljenje, i ne samo moje, recimo tsunami u Japanu koji je bio prije nekoliko godina i koji je po mom bio pritisak na Japan radi štampanja novca, je moje mišljenje izazvan pomoću harpa. Znači, harp sam sustav je osmislio već Nikola Tesla, ali je on mislio da će to biti za dobrobit čovječanstva. Ali naravno, to su moćne korporacije preuzele i kroje klimu kako njima odgovara. To je u stvari jako moćno oružje. I sad ne samo da to rade Amerikanci, to rade sad već i Kinezi i rade i Rusi, rade dosta zemalja. Sjetite se samo poplava koje su bile kod nas ono prije par godina. Znači, ljudi su komentirali da to nije padala kiša, nego da se sva ta voda izlijela na jednom mjestu i praktički su bile nenormalne poplave. Ali šta se desilo? Pošto su te poplave uništile sve žive usjeve, uništile su sve što su ljudi posadili, pojavile su se mnogobrojne korporacije koje su nudile GMO sjeme. Znači, svima su obećavali, evo, uzmite besplatno, probajte ovo, ono. I sad je samo pitanje hoće li hrvatski narod gladovati ili će se koristiti GMO sjemenom, što u stvari sad skoro cijela Amerika je pod tim. I sad, logički, kad gledamo ovako, puno ljudi ni ne zanima to i neće da razmišljaju o tome i možda im je čak i bolje. Šta manje znaju, možda im je i bolje. Ali kad malo pogleda čovjek, vidi da se po cijelom svijetu dešavaju promjene, da tamo gdje je bilo prije zelenilo, ono, nastaje pustinja, tamo gdje je pustinja padaju kiše, znači da se klima skroz promijenila. Nije se ona promijenila sama od sebe, znači nije se sigurno promijenila sama od sebe i to je sigurno djelovanje harpa koji mi se čini da nekad čak i izbjegne kontroli. Kao što je bio slučaj prije nekih 15-20 godina u okolici Phoenixa u Arizoni gdje je bilo nekih 32 stupnja
I odjedanput po sata je počeo pada snijeg. Znači, ljudi su se čudom čudili odakle snijeg na 32 stupnja. Znači, tu je po sata padao snijeg. I onda, vjerovatno šta se desilo, vjerovatno su bile krive koordinate ili je bio neki test ili ko će ga znati, ali kažem, dešavaju se takve stvari. A ukoliko sad djelovanje harpa je stvarno tako moćno, sad se ja pitam, svi ovi potresi što se dešavaju u zadnje vrijeme. Znači, imali smo slučaj gdje u Dalmaciji u zadnjih 10 godina od tih, kad su napravili te antene u Sarajevu, bilo 3000 potresa jačine nekih 3 stupnja tih Richterove ljestvice. Znači, kako mogu svi potresi biti jačine oko 3, 2,8, 3. Znači, da mu se dozira snaga. I obično je na maloj dubini. Znači, potresi, ovi jaki pravi potresi su na neki 15, 13, 11, 17 km dubine. Pa, svijet je počeo glasno postavljati pitanja kad je bilo riječ o tome je li sad ugasio djelovanje harpa ili nije, i oni su javno demantirali i rekli da oni to ne upotrebljavaju. Ali čiji su to demantirali, značilo je da su to upotrebljavali, kažem, iako je bilo zabranjeno, zabranjeno. I normalno, oni su odmah to proglasili teorijom zavjere i čime sve ne. Ali čini se kako s vremenom sve dolazi na svoje i samo da je Hrvatska samo jedna u nizu tih država u kojima će harp imati svoje djelovanje. I što je najžalostnije, vlada je dala zeleno svjetlo za to i uništava svoj vlastiti narod. Znači, u korist tih moćnih korporacija koji se igraju sa zemljom i koji zanemaruju žrtve, znači koji svaki danom sve više i biva sve veći broj bolesnih i uništenih ljudi. Ne bi sad dužio, kažem, sve je to poznato i sve to se može naći na internetu, ali kažem, svako malo nas iznenade neke poplave, iznenade nas potres, iznenade nas tuča, iznenadi nas da sad na jednom mjestu tu 2 km je oluja, nevrijeme, sjetimo se prošle godine u ljeto, bila je takva nevera u Zagrebu da ja to odavno nisam vidio. Znači, a 3 km dalje ili 5 km dalje nije bilo ništa, nije pala ni kap kiše, nije bilo ništa. I šta se sad dešava? Pogledajte samo vjetrove. Ja imam dosta godina i sjećam se da prije nikad nisu puhali, znači u 3 lita puše vjetar. Odjedanput se stoji i ide 3-4 minute, puše vjetar. Znači, pojavi se jako snažan vjetar preko 100 km na sat ili 150 km i puše 3, 4, 5, 6 minuta. Znači, iz čista mira, kažem, sve bi to pripisao tom djelovanju harpa. Šta mene osobno zabrinjava, znači, ako je to činjenica točna da su oni postavili te antene u šumi pokraj Karlovca, točnije u Brajevu, u blizini Petrove gore, mi imamo jedan ogroman problem. Znači, imamo jedan ogroman problem. Ja bih ga odmah povezao sa svim ovim potresima što su se desili tu, sa onim poplavama koje su bile. Znači, netko je morao dati dozvolu za to ili čak i nije. Možda smo jednostavno ucijenjeni, vi morate to i to je to. Znači, imate takvu promjenu vremena da je 2 dana recimo vruće, imate 32, 3, 5 stupnjeva i onda imate za 2 dana imate 9 stupnjeva, 7 stupnjeva. Znači, ono, takve promjene vremena, naravno, i da pada ljudski imunitet, da ljudi se razboljevaju, jer kažem, vrijeme je nestabilno i onda stalno kad čujem meteorologe koji kažu a joj, vrijeme je nestabilno, utjecaj ciklone T, utjecaj golfske struje, bla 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 bla. Znači, to su priče za malu djecu. Znači, mi znamo da oni mogu razviti taj plaž gori u ionosferi i da mogu čak na jednom mjestu znači upotrijebiti tu stostruku snagu harpa i kažem, to je već Nikola Tesla radio 1930. i neke godine. Poznati su ti njegovi eksperimenti gdje je on slao te laserske zrake gori u
ionosferu i onda je vraćao u zemlju koje su izazivao eksplozije, kratere i također smatra se da je ona Tunguska eksplozija, znači tamo u SSR-u bivšem, da je to dijelo Nikole Tesle. Sad, je li ili nije, to su špekulacije, ali nastao je krater i sva šuma okolo, ono ko da je pala atomska bomba, ali još niko nije uspio sa 100% sigurnošću objasniti taj fenomen. E sad, kažem, ne bi htio sad sa 100% sigurnošću reći je to se desilo zbog toga, zbog djelovanja harpa, znači moguće je da bude tuča i zbog prevelikog zagrijavanja i zbog vrućina, naravno onda isparavanja i svega. Dešavaju se takve stvari, ali kažem sve češće i češće i sve klima se mijenja, sve na gore i kažem ljudi koji se bave posebno poljoprivredom, znači oni rade, trude se, muču se i onda dođe jedna takva kataklizma i recimo ko sad u Požegi i uništi sve. I znači mi smo prisiljeni onda ići u shopping centre, mi smo prisiljeni kupovati tu GMO hranu, mi smo prisiljeni jer inače ćemo gladovjeti jer ne možemo kupiti jer ne možemo kupiti ništa drugo nego osim toga. E sad, kako ćemo mi sve to preživjeti, to je pitanje, ali kažem, sad sam već malo zabrinut, uslijed ovih zadnjih tih djelovanja i zato oni stalno pričaju o tim klimatskim promjenama, o geoinženjeringu, chemtrailsima i ovo i sve to stavljaju pod teorije zavjere, a mi vidimo da ipak tu nešto ima. Znači, sjetimo se samo chemtrailsa, znači mogli smo vidjeti da je išarano nebo po cijeli dan, zaprašivalo se na veliko i onda bi opet bila, došla bi petak, subota, nedjelja, pa je kiša, pa bi onda opet se zaprašilo ponedjeljak, utorak, srijeda, pa bi opet bila najavljena kiša, znači bilo je, vrijeme je bilo tako nestabilno. Tako isto se vidjelo da je sad ova zadnjih par dana kad su ljudi komentirali kako je nebo, znači točno se vidjelo da to nije pjesak iz Sahare nego da je to zaprašivanje sa svim i svačim i onda normalno da je na jednom mjestu to probilo, pala je ta krupa, tuča, kiša koja je donijela sav taj otrov iz atmosfere i sad kako da ono pijemo tu vodu, kako da jedemo te žitarice ili povrće, kada je sve to kontaminirano, znači praktički, kažem, sve se to možda radi u korist nekih velikih moćnih korporacija i sve ide prema tome da sve te nacije nestanu i da budu te korporacije. Pričao sam već o tome i čak sam sve više i više uvjeren da idemo tim putem. Znači da praktički neće postojati nacije, neće postojati zemlje, nego će biti u globalu, bit će jedan centar moći, jedna vojska. I hoće li to sad biti, kad će biti, ali čini mi se da je ta agenda novog svjetskog poretku koja je ono stupila na snagu 2020. da bi trebala se provesti do 2030. Sve više i više sam uvjeren da je to točno i da ćemo imati to htjeli mi ili ne. A kažem, harp je samo sredstvo kojim oni ostvaruju svoje ciljeve i kojim, kažem, iako je zabranjen, oni manipuliraju i koriste ga. Tako da možemo u narednim mjesecima, godinama očekivati opet neke potrese, opet neke poplave, tuče, klimatske promjene i to bi se sve pripisalo tom globalnom zatopljenju i znači i CO2, znači velikoj količini CO2 i kao sad bi mi trebali nositi brinjice i udisati svoj vlastiti CO2 jer pa previše ljudi na zemlji i previše CO2 je u opticaju. Tako da sve to kažem
Ne bi me iznenadilo ako oni zbog klimatskih promjena uvedu opet lockdown u 9. mjesecu, kaže sve treba stati, industrija cijela, sve, jer je planet jednostavno na kraju. A kažem, oni imaju veliki udio sa koji su to oni i jel svi rade na istoj stvari, ali ostaje, kažem, činjenica da su oni napravili antene tu kod nas i da smo mi sad jedni od tih zemalja koja je direktno pogođena s time. A ljudi i dalje ne vjeruju u to i ljudi i dalje kažu vi ste teoretičari zavjere, od toga nema ništa i to, ali svako druge godine bude neka poplava, svake druge godine unište nam sve usjeve i onda dođu ljudi iz Amerike ili ne znam odakle korporacije i nude ljudima GMO sjeme i kažu to je budućnost. I to je to. Tako, dragi moji ljudi, imate na internetu x stvari napisano o HARP-u i njegovom djelovanju. Pa koga zanima, neka se malo informira, pa će možda malo bolje sagledati sve ove stvari. Ok, toliko za danas. Pozdravljam vas, ugodan dan. Hvala, doviđenja.